Dakle, mi smo zatražili od Ustavnog suda da se očituje i prije kako se ne bi gubilo vrijeme. Kolege iz Možemo su i na temelju tog prijedloga kojeg smo već uputili sa minimalnim doradama, jer i zakon je praktički identičan kao onaj u prvom čitanju, to pripremili, naravno podržali smo njihovu inicijativu i sad nek Ustavni sud radi svoj posao. Ono što je ovdje bitno je da ne odugovlače. Imate svoju odluku, imate prijedlog zakona, imate zahtjev za ocjenu ustavnosti, gospodo, odradite to što prije kako bi znali po kojim pravilima idemo na izbor. Mislim da je to fair, mislim da je to pošteno i to je ono što bi Ustavni sud trebao napraviti. A ako će se držati onoga što su rekli u prvoj odluci, onda bi i stav o ovom prijedlogu zakona trebao biti unaprijed jasan. Ali ovo je naš Ustavni sud i tko što zna unaprijed, nitko ništa. Jeste li odlučili u kojoj će te istine biti 8, 6, 1 možda? Jesam, ali ta odluka će biti prvo na stranačkim tijelima, onda u javnosti. Evo, Sabor je primio... Znači, imamo ono što je rasprava o vama državnoj odvjetnici i o radu državnog odvjetništava. Vi ste rekli da će tražiti njen opoziv, ima li to uopće smisla? S druge pak strane, vjerujem da je građanima je bitno ono što je rekao, da se ipak provode se neki ispiti oko HEP-a kako dokumentirati. I očekujete i što ti? To je nekoliko pitanja, pa ću pokušati odgovoriti na sve njih, pa idemo ono što je najjednostavnije. Tražili smo njen opoziv i vladajuća većina je to odbila. Ja znam da joj mandat ide kraju, ali s obzirom na način rada bilo je nužno to još jednom zatražiti i onda da vidimo tko u Hrvatskoj stoji iza borbe protiv korupcije, a tko joj podmeće klipove. Već kada se predstavljala Saboru, izostavila je borbu protiv političke korupcije iz svojeg programa. Neki su mislili da je to možda slučajno, nakon 3,5 godine potpuno je jasno. To je doista bio dio njenog programa i upravo zato ju je HDZ podržao. E sad, idemo govoriti o ostalim stvarima. Sjećate se predmeta Žalac? Tamo su se isto provodili izvidi. I di je završio? Duboko na dnu ladice. Duboko. Dok nije došao ured Europskog javnog tužitelja, izvadio ga iz te ladice i priča se počela otpetljavati. Izvidi traju, a bio bi red da se malo ubrzaju. Nije, i reći ću nešto što je možda nekome kontroverzno za čuti, ali nije fair niti protiv okrivljenih da to toliko dugo traje i da ljudi žive u neizvjesnosti. Nije fair prema društvu, nije fair prema okrivljenicima, naprosto, to nije način na koji se posao treba raditi. Da, u državnom odvjetništvu ima strahovito puno ljudi koji odlično rade svoj posao. Ali osoba koja im je na čelu, naprosto baca ljagu na cijeli sustav i baca ljagu na one koji se ubijaju od posla, koji rade prekovremeno, koji rade u nemogućim uvjetima, koji su zatrpani spisima, gdje spisi fizički prijete da će pasti na one koji pored njih prolaze. Ti ljudi nisu zaslužili da im na čelu bude osoba poput Zlate Hrvoj. Pa samo jedan primjer, ono što je spominjala Peru i bicikl. Da, ako ti je ukraden bicikl, to je tebi iznimno važno. Ali glavna državna odvjetnica mora znati da se time bavi jedno državno odvjetništvo, općinsko, a da se progonom korupcije i organiziranog kriminaliteta, za što ste ju vi pitali, zašto to stoji i zašto se to čeka, bavi drugo, uskok. I da to što ima jako puno pere kojima su ukradeni bicikli, ni na koji način ne bi trebalo niti smjelo utjecati na rad uskoka i viših državnih odvjetništava. Ali svaka izlika dobro dođe, pa i ona da se ubijaš od posla, ali nemaš punjač. Pa s obzirom da je dio energetskog paketa pomoći, dio i europske politike, pa da je moguće da smo za neke stvari koristili fondove Europske unije, onda se nadam da bi tu se isto moglo pomoći ako se ured Europskog javnog tužitelja uhvati posla. U protivnom, mislim, ajmo najjednostavniji primjer. Dakle, imamo ilegalnu gradnju u zaštićenom pojasu. Mediji o tome pišu mjesecima. Sada je i državno tijelo podnijelo kaznenu prijavu. Dakle, nije kaznenu prijavu podnio ljutiti susjed. Podnio je inspektorat.
inspektorat je utvrdio da je netko prekršio zakon, da je netko bespravno gradio i u tome pronašao elemente kaznenog djela i to uputio državnom odvjetništvu. To Plenkoviću nije dovoljno da reagira. Pa onda doista imamo nekoga koga drži za ta prokleta jaja i koji ima očito ozbiljnu prijetnju od 10-godišnjom kartom. I to je to. I to je sada potpuno jasno. Ove glavne državne odvjetnice sam čuo jučer da probleme podkapacitiranosti i to da je čak polovica zaposlenika starija od 50 godina. Kako veze prirežu te probleme? I nedostatka ljudi i privlačenja mlađih ljudi u kadrova dole? Važna stvar sinoć kod ove rasprave je što ministar na nju nije došao. Time pokazuje odnos prema glavnoj državnoj odvjetnici i državnom odvjetništvu u sredini. Posle državnog tajnika. Taj državni tajnik se nije udostojio reći niti ja. A državna odvjetnica je danas, odnosno pardon, je jučer na sjednici odbora rekla da se redovito sastaje sa ministrom i upozorava ga na probleme. Dakle, ona upozorava na probleme, govori što bi trebalo napraviti da se upravo taj dio podkapacitiranosti i želje nekoga da dođe u državno odvjetništvo riješi, a ministar na to radi ovo. I nikom ništa. I ona na to ne reagira osim kad ju se pita. Za početak, proračun za rad državnog odvjetništva i pravosuđa u dijelu koji se dotiče materijalno-financijskog poslovanja naprosto treba povećati. Mi opet imamo situaciju da neki projekti koji bi trebali osigurati rad i funkcioniranje pravosuđa propadaju. Dakle, ako govorimo o materijalno-financijskim uvjetima, potrebno je osigurati adekvatne prostore, potrebno je osigurati adekvatan novac za plaće, jer konkurencija državnom odvjetništvu i pravosuđu, dakle sudovima, su dobro i skupo plaćeni odvjetnički uredi, od kojih su neki i međunarodni, sa plaćama koje dosežu i 10.000 eura, dakle mi to moramo pratiti. I zadnje, otvorite i osigurajte novac da se u državno odvjetnički sustav primaju vježbenici i savjetnici. Da dolaze ljudi koji će učiti i koji će u trenutku kad se kandidiraju za to da postanu zamjenici državnih odvjetnika, već nešto o tom poslu znati. To je ono što bi trebalo napraviti i što se doista može početi raditi doslovno prvi dan. Zlata Hrvoj Šipak odlazi, dovodi se na to mjesto neko sposoban, energičan, ko zna razliku u nadležnosti između općinskog državnog odvjetništva i Ureda za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminaliteta i ko doista želi borbu protiv svakog oblika kriminala, pa i političke korupcije u Hrvatskoj. Evo vidimo da na čelno mjesto USKOK-a nitko nije želio doći, što ako nitko ne želi ni tu poziciju kad Zlata Hrvoj Šipak ode? Ja mislim da u državnom odvjetništvu postoje ljudi koji bi to htjeli, koji bi to mogli raditi, ali zašto se ograničavati samo na one koji su u sustavu? Ja sam, znam, reći ćete mi, govorili ste da bi trebao neko ko poznaje sustav. Da, jesam. U situaciji kad je sustav bio posložen iza Bajića i Cvitana. Da, jesam. Ali sada, nakon nje i ovoga što je napravila u 3,5 godine, možda je vrijeme da dođe netko izvana ko će udahnuti novu energiju i omogućiti tom sustavu koji je godinama bio onaj dio koji je bio koliko toliko na ponos pravosuđa da prodiše. Bilo je naših državnih odvjetnika koji su dobijali međunarodna priznanja za svoj rad. Jedna od njih danas radi u Uredu Europskog javnog tužitelja. Ali evo, očito da se ne javljaju, znači nam za čelno mjesto USKOK-a se nitko nije javio. Ako se sjetimo, i Zlata Hrvoj Šipak nije se ni ona odmah javila, nije tražio se čovjek pa se onda do nje došlo. Znači sad opet u svibnju i kad ona ode, kako će se javiti kad je HDZ jasno dao do znanja da svatko ko odgovorno, marljivo i stručno radi svoj posao bit će bačen pod autobus i izložen javnom linču? Pa sjetite se samo kako je to izgledalo sa Vanjom Marušićem. Prvi put kad su ih htjeli napakirati i drugi put kad su ih uspjeli napakirati, što je ono bilo? Prometna nezgoda vozača. Dajte molim vas. Mislim, kakvi su to razlozi? Nekakva priča, ona to nije prijavila, onda saznamo da je sve prijavljeno i sve napravljeno lege artis. Naravno da neće. U ovoj i ovakvoj klimi javit će se samo onaj, kao u slučaju Zlate Hrvoj Šipek, koji će prije te kandidature biti na sastanku u uredu predsjednika vlade,
famoznog AP-a, za kojeg sad donosimo i poseban zakon, da bi, ne daj Bože, nešto procurilo iz istraga, što bi za njega moglo i njegov ugled biti štetno, bez njegovog miga nema državnog odvjetnika, nema nikog na čelu povjerenstva za sukob interesa, nema povjerenika za informiranje. Jedino gdje se uspjelo nešto probiti je Vrhovni sud i gospodin Dobronić, samo zato što predlaganje nije u nadležnosti Vlade, nego predsjednika Republike.